Vjerujemo da se zaista radi o važnom događaju. Ovo je nakon dugog niza godina prvi put da se okupljaju bivši studenti u velikom broju, FER-ovi alumni, na svom fakultetu, gdje želimo razgovarati o zbližavanju FER alumni zajednice među sobom sa fakultetom, o jačanju hrvatskog gospodarstva kroz takvo integrirano djelovanje alumni zajednice. I ono što je svakako također važno, da to nije samo priča o pomoći u tehnološkom razvoju, već i priča koja ide u smjeru humanitarnog rada, pomoći zajednici, kroz programe mentorstva, kroz pomaganje studentima slabijeg imovinskog stanja kroz zakladu, privlačenje stranih studenata da dođu studirati na specijalističke programe na FER-u, ali isto tako vjerujemo da ovo nije zadnje, nego samo prvo ovakvo okupljanje i uvjereni smo da cijeli niz potencijala koja je takva uspješna zajednica kao što je zajednica FER Alumna još do sada nije ostvarila, možemo upravo kroz ovako integrirano djelovanje kroz FER Alumni postići. Pa, sigurno što želimo donijeti je ne samo studentima FER-a, nego zajednici i gospodarstvu je integriranija zajednica bivših studenata FER-a među sobom, integriranija sa fakultetom, a time onda osiguravamo i poveznicu između gospodarstva i fakulteta i indirektno pomažemo i tehnološkom razvoju. Ali nije sve u tehnološkom razvoju, želimo i humanitarno, društveno odgovorno djelovati na način da osnivamo zakladu za studente slabijeg imovinskog stanja. Želimo, već pokrećemo i pokrenuli smo rečeno mentoring program s kojim stariji i iskusniji ferovci pomažu mlađim kolegama već na fakultetu, a kasnije i u karijeri. Želimo pomoći privlačenju stranih studenata kako na FER, pa tako i njihovom ostanku u hrvatskom gospodarstvu, ali i svakako želimo poslati poruku da ovo nije zadnje ovako druženje. Pozivamo sve da se učlane u FER alumni zajednicu i tako ostanu povezani sa fakultetom i daju svoje ideje koje slušamo, integriramo i postupamo kao prava zajednica.